Pa danas će tamo, koliko sam ja pročitao, novinama biti skupština, pa ćemo vidjeti što će biti dalje. Ono što je nama važno da podupiremo hrvatski sport, dakle svi vi koji pratite to, a možda malo detaljnije, znat ćete da smo mi više nego udvostručili izdvajanja za hrvatski sport u naših 6,5 godina mandata, da nema velikog sportskog događaja kojeg nismo podržali. Mislim da je ovo baš u konačnici, ako želite, i Split, cijelo vaterpolsko prvenstvo na kojem je Hrvatska pobijedila prošle godine, Vlada ga poduprla sa preko 20 milijuna kuna, kada je bio onaj kvalifikacijski olimpijski turnir, isto u Splitu za košarkašku reprezentaciju, isto smo ga snažno podržali, a što se tiče nogometa, on je najpopularniji sport i mi želimo da klubovi dobro funkcioniraju, da ulažemo u infrastrukturu, zato smo donijeli novi zakon o sportu i normalno da nam je stalo da sve bude uređeno i sukladno svim pravilima i dobro funkcioniranje.